Dobar dan svima i veliki pozdrav, dobrodošli u novi video. Evo, kao što znate da ovi videi se snimaju samo zato što dobivam pitanja na mail od vas, tako da sam dobio zapravo još par pitanja i hvala vam na tome. Svi oni koji imaju još pitanja vezano za duhovnost, životni put, buđenje, samospoznaju, bilo šta drugo, slobodno pišite mi na mail koji se nalazi u opisu ovog videa i idemo zaroniti direktno u to. Dakle, dobio sam pitanje od Tine koje glasi ovako. Imam puno stresa u životu, oko posla, privatnog života, djece, troškova i ostalih stvari. Znam da se moram opustiti, ali ne uspijem u tome jer smatram kako se ne mogu opustiti uz toliko obaveza koje imam svakodnevno. Moje pitanje je, može li čovjek funkcionirati i biti u miru bez obzira na sve obaveze koje ima ili se određene stvari u životu moraju napustiti? Hvala ti, Tina. Pa evo, zasigurno je to da ne možemo imati život prepun stvari u kojima ne uživamo. S obzirom da je svijet takav kakav je, razumljivo je da postoje obaveze koje se moraju ispunjavati, kao recimo briga za djecu, donošenje novca u kuću i još mnogo toga. Ali važno je znati da sve te stvari na neki način vode ka onome što čovjek uistinu želi. Može se sačiniti da čovjek želi više nekih stvari u životu, recimo više novca, više vremena, bolji san, više odmora, tako, ali zapravo ono ka čemu čovjek zaista teži je isključivo samospoznaja, jer ta sreća koju mi zamišljamo kroz dobivanje tih određenih stvari u životu, primjerice novca, ljubavi, odmora, putovanja, te sve stvari zapravo se svode na isti osjećaj koji netko lovi, a to je osjećaj mira. Čak ne i sreće koliko mira, jer sreća je neki način isto odstupanje od prirodnog, mirnog stanja. Dakle, mir je ono što čovjek zaista traži kroz razne stvari u svom životu. S obzirom da mir ne smije biti upitan jer je uređen u naše biće, smatram da bez obzira na bilo koje obaveze koje čovjek ima ili poteškoće ili stres, čak i bolest, njegov mir ne bi smio biti upitan ako je čovjek svjestan. Evo recimo jedna zanimljiva usporedba. Ako biste imali dva mudraca, prvi mudrac ima sve u životu. Dakle, ima puno novca, ima, rećemo tako sad evo iz šale, ima 5 žena, ima veliku kuću, jako je zdrav, ima puno prijatelja, ima puno slobodnog vremena i tako dalje. Drugi mudrac nema ništa od toga. Čak je i bolestan, u jako teškom stanju, potpuno sam i bez novca. Pitanje je, šta mislite? Da li su oba dva mudraca jednako sretna? Jesu, ako su jednako i mudra. Dakle, mudrost je zapravo ta koja, ta kvaliteta koju trebamo steći da bismo uvijek bili u miru bez obzira na sve što se događa oko nas i u nama. Dakle, bez obzira na sve probleme koje imaš u svom životu, važno je uvijek imati na umu da ništa od ovoga ne pripada isključivo tom tvom liku, toj osobi kojom se smatraš, nego je sve jedno, jedinstveno i uvijek harmonično.
ti imaš slobodnu volju da napustiš stvari u kojima ne uživaš. Ali naravno da je važno podvući granicu u prijevodu, ostvariti kvalitetan balans između onoga što je zaista nužno i onoga što nije nužno. Dakle, možda recimo ne moraš otići na to piće sa prijateljima, možda ne moraš danas baš čistiti kuću, možda ne moraš, ne znam, puno tu je nekakvih zapravo sitnih stvari u našim danima koje nas, tako reći, obvezuju, a možda nisu primarne za napraviti sada. Možda će postojati dan sutra ili prekosutra kada će nam to doći spontano. Dakle, poanta je zapravo u prepuštanju svome vlastitom osjećaju koji nas vodi kroz život potpuno spontano, kao kada bismo bili na površini rijeke i da nas ta rijeka vodi svojim putem bez da mi uopće plivamo. Stres uvijek nastaje onda kada pokušamo plivati kontra tog našeg osjećaja, kontra smjera života kojim nas on prirodno vodi. Savjetovao bih ti, Tina, da se pokušaš danas opustiti, da pokušaš malo reflektirati stvari koje činiš u svom životu i usporediti s onima što zapravo bi voljela raditi u svom životu i da pokušaš povezati jedan mentalni most između tvog trenutnog stanja, koje je naravno savršeno, ali ti se tako ne osjećaš, i onoga gdje bih htjela stići. Pa evo, taj put je sigurno već povezan, jer sama činjenica da ti uočavaš da te nešto uznemiruje, da te stresira, da ti je teško, je znak da si već na pragu osvještavanja toga da se trebaš od nekih stvari skloniti, nekim stvarima reći ne, a nekim stvarima se prikloniti. Važno je zapravo prikloniti se samome sebi. Jer kada se prikloniš samome sebi, ti automatski otvaraš prostor za sve lijepe i autentične stvari koje tebi zapravo pripadaju. Da vidimo da li je bilo još nešto u tom pitanju koje je postavila Tina. Može li čovjek funkcionirati i biti u miru? Dakle, može. Kao što sam rekao, svatko od nas je radio sigurno takve poslove koji imaju duge smjene, koje su naporne smjene, pa onda dođete kući pa imate još puno nekih stvari koje morate obaviti i sve je tako u nekom roku i sve kasni i sve je kako biti prisutan i čak i u tome. Dakle, treba razumjeti da sve što nama život donosi, mi iz toga možemo narasti. Dakle, ako zaista osjećaš da ti je nečega dosta i da ti se duša na neki način slama, da puca ako i dalje nastavljaš ići na taj posao, ako dalje nastavljaš razgovarati s tim ljudima ili tako dalje, moraš sebe poštovati. Dakle, tvoj osjećaj unutra koji osjećaš onako nešto je da ili ne, je upravo ta rijeka života koja te vodi u pravom smjeru. Ti samo trebaš biti slobodna, biti svoja i reći da stvarima koje želiš i ne stvarima koje ne želiš. Evo, znači to je prisutnost. Prisutnost je zapravo da si ti uvijek povezana sa svojim osjećajem vodstva unutar svog srca. Evo, to je to što se ovoga tiče. Hvala ti na ovom pitanju. Bio mi je drago da sam ti mogao odgovoriti i eto, vidimo se ponovno u nekom drugom videu. Pozdrav!